Dobar dan i dobrodošli u novosti iz Europskog parlamenta. Znanje je moć, a obrazovanje najmoćnije oružje koje možete upotrijebiti da promijenite svijet. Znaju to vrlo dobro naše današnje gošće koje svoje znanje prenose svojim učenicima. S nama su danas uz hrvatsku zastupnicu u Europskom parlamentu Marijanu Petir, profesorice mentorice projekta Škola ambasador Europskog parlamenta, Ana Marija Žutić iz Ekonomske škole Sisak i Branka Pelin iz Srednje škole Tina Ujevića Kutina. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan. Program Škola ambasadora Europskog parlamenta provodi se od školske godine 2016-2017 u svim državama članicama Europske unije, pa tako i u Hrvatskoj. O čemu je točno riječ? Tako je, Škola ambasadora Europskog parlamenta u Hrvatskoj traje već 3. godinu i u njega su uključene 50 škola iz cijele Hrvatske. Osnovna ideja ovog projekta je uključiti mlade na što aktivniji način kako u učenju u Europskoj uniji, tako i u samo aktivno političko djelovanje. Kroz ovu aktivnost mladi uče o različitim područjima vezanim uz Europsku uniju, od povijesti Europske unije, njenim institucijama te načinu donošenja odluka. Ono što je njima najvažnije i najzanimljivije je gdje je njihovo mjesto u Europskoj uniji i načinu na koji oni mogu sudjelovati, što Europska unija njima uopće donosi. Da, tako je, važno je da mladi znaju da i oni imaju svoje mjesto u Europskoj uniji. Tu su i razne tematske aktivnosti koje učenici organiziraju zajedno s profesorima. Kakve aktivnosti i projekte provodite vi u Ekonomskoj školi Sisak? Mi smo se uključili u program u školskoj godini 2017-2018 i ja sa grupom učenika sam jasno krenula najprije na seminar koji je održan u Uredu Europskog parlamenta u Zagrebu i onda smo dobili upute kako i što raditi s učenicima. Dobili smo vodič kroz 6 modula. Moduli su kratka povijest Europske unije, europske vrijednosti, odlučivanje u Uniji, Europa bez granica, vaš glas u Europskoj uniji i Europska unija i ti. I onda, jasno, nakon obučavanja učenika, mi smo krenuli na satove razrednika u razredne odjele. Naši učenici su jako puno informacija prenijeli učenicima po razredima od 1. do 4. razreda i dalje smo dogovarali preko naše ravnateljice susrete sa učenicima iz gimnazije, sa studentima na Metalurškom fakultetu u Sisku. Obišli smo Simoru, Sisačko-moslavačku razvojnu agenciju, anketirali smo učenike i odrasle sugrađane na ulici i jako smo zadovoljni koliko naši sugrađani znaju o državama članicama Unije. Onda smo dalje jasno obilježili i 9. svibnja Dan Europe. Jako smo to lijepo organizirali sa himnom, sa velikom tortom, sa simbolima Unije. Napravili smo puno plakata, etiketa sa informacijama o Uniji i vrijednostima Unije i na taj način smo prošli tu školsku godinu 17-18. Zastupnice Petir, eurozastupnici su isto važna karika u ovom projektu. Vi ste posjetili nekoliko škola kako biste školama dodijelili plakete, a učenicima koji sudjeluju u programu diplome. Susrećete se s učenicima. Kakvo je njihovo znanje o EU? Za čime su pokazali možda neko najveći interes u susretima s vama? Pa sasvim sigurno njih najviše zanima program Erasmus, zanima ih kako možda putovati jeftinije ili besplatno po Europi, upoznati nove ljude, stvoriti kontakte, ali steći nova znanja i vještine. Tako da sam ja jako ponosna što sam kao članica Europske pučke stranke zajedno sa Manfredom Weberom i kolegama se izborila da projekt Interrail dobije podršku i Europskog parlamenta i Europske komisije, što će omogućiti mladima da besplatno putuju Europom i da upoznaju i nove države, njihove povijesti, njihove kulture, ali isto tako da dođu do novih spoznaja koje onda mogu možda primijeniti u svom budućem životu kad se vrate nazad u Hrvatsku. Ove dvije škole i škola
Tina Ujevića u Kutini i Ekonomska škola u Sisku su u stvari odlični primjeri kako ovaj projekt funkcionira. Djeca koju sam ja imala prilike upoznati, to su učenici koji su negdje pri kraju svog srednjoškolskog školovanja. Izuzetno su pametni, dobro su odgojeni, imaju veliki interes za Evropsku uniju, a ponekad i u vrlo izazovnim okolnostima potvrđuju tu svoju izvrsnost. Evo, razgovarala sam sa učenicima u Ekonomskoj školi u Sisku. Većina njih su putnici, što znači da ponekad gube 0. sat i 7. sat i da to moraju sami nadoknađivati. Dižu se u 6 ujutro da bi stigli na nastavu u 8. Nemaju vlakove niti prijevoz prije 4 da bi iz Siska došli do svojih manjih mjesta gdje žive. Tako da su doslovce cijeli dan van kuće, a unatoč tome postižu odlične rezultate. Škola Tina Ujevića je već dugo godina na ljestvici ponajboljih škola u Sisačko-moslavačkoj županiji, gdje također učenici postižu odlične rezultate. U razgovorima s njima vidim da oni razumiju da smo mi dio Evropske unije i da je jako važno da i sami doprinesu da se te spoznaje informacije o Evropskoj uniji prošire, tako da se nerijetko i oni stavljaju ulogu profesora, održavaju satove za svoje kolege i koliko čujem to je jako dobro primljeno i mislim da je to najbolji put da uz podršku mentora mladi jedni drugima u stvari prenose informacije i budu primjer kako učiti, kako se založiti za određene vrijednosti i na kraju krajeva kako biti uspješan u tome. Kažete, učenici jesu zainteresirani i vi ste to primijetili. Koliko je važan ovaj projekt iz perspektive hrvatskog članstva u EU i upoznavanja naših mladih sa funkcioniranjem Unije? Pa sigurno da je važan zato što ako pogledate prošle izbore 2014. godine svega 25% građana je izašlo na izbore. Naravno, što zbog malog interesa, što zbog nedostatka informacija i općenito nepoznavanja uloge Europskog parlamenta. Tako da mislim da je ovo jako važan projekt zbog toga što on mlade animira i educira i odgaja ih za njihovu neku buduću ulogu koju će imati, a sukladno tome što je Hrvatska članica Evropske unije. Dakle, naravno da nekako očekujemo da kroz to njihovo upoznavanje, informiranje drugih kolega će i odaziv mladih na izbore koji se održavaju sada u svibnju 2019. godine biti bitno veći nego što je to bio slučaj prije 5 godina. Profesorice Pelin, spomenuli ste mladi ovdje uče da su oni dio zapravo Europe. Kolika je općenito, prema vašem mišljenju, svijest naših srednjoškolaca da oni jesu europski građani? Jesu li svjesni tih mogućnosti koje stoje pred njima? Većina učenika još uvijek nije svjesna svih tih mogućnosti. Vidi se jako veliki napredak i u svijesti i u poznavanju informacija učenika koji sudjeluju u ovom projektu. I oni mogu reći, nakon ovo je nama 2. godina, nakon ove 2 godine oni su jako promijenili svoje i stavove i mišljenja i naučili jako puno i naučili o svojim mogućnostima. Oni to pokušavaju prenijeti i svojim prijateljima i ta njihova vršnjačka komunikacija, odnosno vršnjačka edukacija se pokazala kao nešto jako dobro, ali u svakom slučaju treba još jako puno raditi na tome. Profesorice Žutić, možda i s vaše strane jedna refleksija kako učenici su prihvatili, koliko su svjesni da su europski građani i što je ono što oni sami možda smatraju najvećom prednosti EU. Ovaj program je jako puno napravio, podigao je svijest učenika i posebno naši učenici će educirati svoje kolege i ne samo u školi nego i na ulici i odrasle osobe. Prema tome, ja mislim da smo mi programom jako puno napravili i da naši učenici u svakom slučaju sve više žele otići u Hrvatsku, ne da odu i ne vrate se, nego da putuju, da uče, da se obrazuju kroz srednjoškolsko obrazovanje, isto tako i na fakultetima. Prema tome, oni su u pravom smislu riječi ambasadori koji će prenositi svoja iskustva na mlade, a i na širu zajednicu u kojoj živimo.
Pred nama su izbori za Europski parlament, zastupnica je već spomenula. Neki od vaših učenika možda će i prvi put sudjelovati na izborima. Jesu li u tijeku neke posebne aktivnosti vezane uz izbore? Parlament je pokrenuo kampanju Ovaj put glasam s ciljem upravo da potakne mlade da izađu na izbore. Mi smo se uključili u EDIKO, informacijski centar u Petrinji, i naši učenici su oduševljeni što sve mogu čuti pored ovoga što smo mi naučili iz programa. Prema tome, ovo još vremena što je ostalo, oni će obići 4. razrede u gradu, znači strukovnih škola, educirati učenike o Europskoj uniji, o parlamentarnoj demokraciji i o mogućnosti izlaska na izbore od 23. do 26. svibnja 2019. godine. Kako u vašoj školi protiču pripreme za europske izbore? U našoj školi je također pred nama čitav niz aktivnosti. Učenici educiraju druge učenike, pripremamo različita događanja u koja su uglavnom usmjerena na učenike 4. razreda koji će ove godine prvi put moći glasati. To su različite aktivnosti od radionica preko označavanja važnih datuma i pripreme za same onda izbore. Možemo zaključiti da je ovaj projekt vrlo uspješan i pozvati možda i druge škole da se priključe, zar ne? Tako je. Zastupnice, vi ste spomenuli izbore, sudjelovali ste i na predstavljanju kampanje Ovaj put glasam. Zašto je važno izaći na izbore i zašto bi to trebali učiniti mladi glasači kojima će to biti prva prilika za sudjelovanje na izborima? Mislim da je najvažnije podsjetiti da se 70% zakonodavstva koje mi trebamo implementirati u naše domaće zakonodavstvo donosi upravo ovdje na razini Europske unije i zato nam ne može biti svejedno tko će nas tu zastupati. Važno je da mladi prepoznaju svoj interes jer počesto su oni najviše na udaru određenih politika i neprilika koje se događaju i onda reflektiraju na njihove živote. Vidimo, nažalost, i porazne podatke da je 345.000 radno sposobnih građana Republike Hrvatske napustilo Hrvatsku u posljednjih 5-6 godina. Od toga 60.000 visoko obrazovanih, dakle među njima su uglavnom mladi ljudi. Mi želimo da mladi ostanu u Hrvatskoj i da grade bolju Hrvatsku. Da bi to mogli, moraju imati političare koji će s njima surađivati, a ne one koji će promicati neke klijentelističke modele kakve smo nažalost navikli gledati. Da bi mogli imati političare kakve žele, moraju izaći na izbore i glasati za one za koje smatraju da će najbolje zastupati njihove interese. Tako da vjerujem da će oni uvidjeti da su ovi izbori važni, izaći na njih i podržati one koji najbolje mogu ovdje u Europskom parlamentu štititi interese i hrvatskih građana i Republike Hrvatske. Želimo da mladi ostanu u Hrvatskoj, ali da su svjesni da su građani Europske unije i sve mogućnosti koje im kao takvima stoje na raspolaganju. Bilo je to sve za našu današnju emisiju. Gledali ste novosti iz Europskog parlamenta. Zahvaljujem našim današnjim gošćama i vama, dragi gledatelji i slušatelji, na pažnji. Ja sam Valentina Gusić. Do sljedeće emisije novosti iz Europskog parlamenta pratite na mrežnim stranicama Europskog parlamenta i onima zastupnice Marijane Petir.eu.